Evo, OPG Tržnica Zaboku radi već neko vrijeme, vi ste tu prisutni od samog početka, kako ide prodaja i kako vam se uopće cijeli projekt ove OPG Tržnice naše Zabočke sviđa? Pa ideja samog projekta je izvrsna. Približili bi se, znači, mali proizvođači ovdje našim lokalnom stanovništvu. Ljudi sve više dolaze, znači čuje se za nas i ljudi dolaze. Kako se vama sviđa na OPG Tržnici i kako ide prodaja? Jako dobro, prodaja ide jako dobro. Proizvodi su domaći, tradicionalno napravljeni i dobro prihvaćeni. Evo, ljudi nam se već vraćaju. Evo, na nagradnoj igri našeg portala zagorje.com i Tržnice Zabok osvojili ste ovaj predivni poklon paket. Jeste li očekivali? Čitate li inače zagorje.com? I evo nekakav vaš sam komentar. Pa evo, na Facebooku malo gledam i vidim nagradnu igru, podijelim, malo promoviram i super, za Uskrs bude super došlo. Zadovoljni zapravo sa paketom? Vrlo zadovoljan, evo, za cijelu obitelj bude. Evo, vi ste se danas ovdje našli slučajno, ne u funkciji nekakvog posla i to. Došli ste malo pogledati našu OPG Tržnicu, kako vam se sviđa? Pa meni se sviđa jako OPG Tržnica i ja vam bom rekla zašto sam u stvari došla. Došla sam vidjeti, možda bi sljedeće godine ja tu svoje licitarske pisanice prodavala jedno dva ili tri dana, jer mi se čini da ovakve tržnice moraju vratiti ljude koji nek idu u centre, nema problema, ali nek od naših proizvođača i nek naše stvari ipak tu kupiju. Ovdje je vedro, ovdje je lijepo, ovdje je pokriveno, zakriveno, nema kiše i najvažnije je da se pomogne, da se sačuvaju svi naši proizvodi i da se troše. Evo, vi ste nam došli iz zapravo Stubičkog kraja. Kako vam se sviđa ovdje kod nas u Zaboku na OPG Tržnici? Kako vam se sviđa opća ideja, ovakav koncept? Pa koncept je odličan. Dugo smo čekali tak nešto, pogotovo mi OPG-ovci tražimo uvijek neko mjesto, pametno mjesto za prodaju. Ne? Ljudi su se odvikli od kupnje na placu, zgubili su tu naviku ranog dolaska na plac da pokupe najbolje što se može. Postali su komotni i svi manje završavaju u shopping centrima i kupuju kroz cijeli dan što im treba. Na večer mogu dobiti tamo isto svježe povrće. Trebamo sad vratiti ljudima tu neku staru naviku koju su nekad imali, doći upoznat nas kao proizvođače, gledat nas u oči i prepoznati proizvodi, ono što mi možemo svaki dan ponuditi. Evo, danas na našoj Zabočkoj tržnici događanje, sve je puno OPG-ova. Kako vam se sviđa na tržnici? Lijepo je, ne? Stvarno sam ugodno iznenađen. Ja sam se doselio tu u Zagorje prije jedno 5-6 godina i cijelo vrijeme sam bio šokiran u stvari da ljudi u Lidlu kupuju mladi luk i jajca. Ne? Napokon. Ne? Znači, kupujete ovdje, što kupujete? Pa uglavnom povrće, sad neka suhoga za narezat da bude doma i pisanice moram kupiti jer nisam pofarbal. Ne? Evo, kako bi u Zagorju prošlo nego sa kobasicama, jel da? Evo, dobar dan, meni je drago da sam došao prvi put ovdje u Zagorje sa ovim mojim proizvodima. A da stvar bude bolja, zovu se zagorska salama, zagorska kobasa, meso s Banje za seka. Znači, to je nekakva i smisao toga što ja sam počeo raditi prije godinu i pol, da napravim proizvode koji su nekako tradicionalnim načinima napravljeni, bez ikakvih konzervansa, dodataka, aditiva. Evo, nakon dva tjedna rada OPG Tržnice, komentari su samo pozitivni, naravno korisnika. Kakvi su komentari onih koji su uopće to sve osmislili? Pa evo, gledajte, prve ruke se vidi da je posjećenost sve veća i veća iz dana u dan. Svaki drugi vikend, ko što smo i najavili, budu ovakve manifestacije uz tamburaše. Evo, upravo počinju. Tako da svi smo zadovoljni, posebno izlagači i građani grada Zaboka koji sa oduševljenjem dolaze u sve većem broju svakodnevno. Imate li upite novih OPG-ova? Evo, ja sam uspjela razgovarati s nekima koji tu sjede i koji promatraju, možda čekaju svoju priliku. Da, upita je sve više, naravno zbog posjećenosti i cjelokupnog dojma OPG Tržnice. Primat ćemo nove OPG-ovce, mjesta ima. Tako da slobodno se svi jave, nije problem. Evo, kod vas vjerojatno najljepše miriši na svim štandovima. Što nudite u svoje ponudi? Znači, evo, kod nas, mi smo OPG Kraševac, kod nas možete pronaći žitarice, bavimo se proizvodnjom žitarica.
Znači imamo vam od tih žitarica pir, raženo brašno, kukuruzno, pšenično. Izdvojila bi pirovo brašno pošto je jako zdravo, ima manji postotak glutena. Da nam kažete kako vam se sviđa naša OPG tržnica i kupujete li ovo? Super, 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 divota. Zagorje je najljepše na mjestu na svijetu. Kupujete li ovdje, što kupujete? Od novina. Ovdje, što kupujete na tržnici? Sve voće i povrće koje god ima, evo kod ove gospođe preko. Predivne su, jeftino su, imaju kvalitetnu robu, uredne su, uslužne su i ne možete više tražiti. Samo ime.